Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u još jednu emisiju Medijateke. U sljedećim minutama ne propustite pogledati što smo sve pripremili za vas. Tema kojom se danas bavimo je umjetnost, a učenici 4. G razreda predstavit će nam kratkometražni film upravo na tu temu. Govorit ćemo i o povijesti igranog filma, te zašto je danas tako popularan, a za kraj naučit ćemo koje su sve zadaće redatelja u procesu izrade filma. Umjetnost se može definirati kao način izražavanja naših ideja i osjećaja kroz posebnu formu i sadržaj. Prvi put pojavljuje se u davnoj prapovijesti, a s vremenom se ona razvija i formiraju se novi oblici. Tako danas postoje razne vrste umjetnosti, poput slikarstva, pjesništva, glazbe, plesa i filma koji je nastao početkom 20. stoljeća. Učenici 4. G razreda izradili su kratkometražni film na temu umjetnost kao način izražavanja. Zašto su odabrali ovu temu te kako je izgledao sami proces izrade filma i još mnogo toga, reći će nam učenica Viktorija Ratković. No najprije pogledajmo film. Nakon što smo pogledali rad učenika, saznajmo kako je izgledala izrada filma. Učenica Viktorija Ratković govori o filmu i o procesu njegova nastajanja. Viktorija se sama bavi umjetnošću u obliku digitalnog crtanja, a mi jedva čekamo saznati nešto više. Pozdrav svima! Danas je sa nama u studiju predstavnik tima Viktorija Ratković. Viktorija, dobar dan! Dobar dan! Rad tebe i tvog tima tematski je drugačiji no što smo navikli. Kako ste se toga dosjetili? Pa zapravo, evo primjera. Zamislite 5-6 ljudi, svi različitih ukusa, svi različitih ideja i naravno to smo sve morali iskombinirati. Bilo je dosta teško doći do određene ideje, do određene priče, ali s vremenom smo se uspjeli dogovoriti i napravili smo scenarij i svako je dobio neku svoju ulogu i uspjeli smo odraditi svaki svoj posao. Opiši nam kako je izgledao proces njegove izrade. Postoje li nekakve prepreke s kojima ste se susreli i što je bio najzahtjevniji dio?
Pa najzahtjevniji dio bih rekla da je zapravo bio dogovor, jer kao što sam spomenula, svako je imao neke svoje ideje, svako je htio nešto nadodati, ali kada smo se uspjeli uskladiti, uspjeli otkriti što bi zapravo htjeli i koji nam je cilj, na kraju smo uspjeli doći do i scenarija i sve te pripreme. Kao što sam rekla, svako je dobio neku svoju ulogu, znači nitko nije bio izostavljen, što je zapravo i super što se tiče i samih projekata. Nismo imali pravo birati s ljudima s kojima smo bliski, nego smo bili svi pomiješani. Tako da rekla bi da je to zapravo bolje, iako je bila i prepreka na početku, ali smo se uspjeli uskladiti i svako je imao nešto svoje za odraditi. Tako da u isto vrijeme je bilo dobro i loše. Igrani film temelji se na glumi kao načinu prijenosa poruke filma. Popularan je filmski rod jer se mnogi mogu poistovjetiti s njegovim sadržajem. Smatraš li da će vaš kratkometražni film inspirirati mlade da se i oni izraze kroz neku vrstu umjetnosti? Definitivno. Mislim da film koji smo mi napravili kao tim, kao ljudi koji znaju što žele, ljudi koji se bave ovim smjerom, mislim da smo napravili takav scenarij da ljudi mogu pa na neki način vidjeti sebe uz taj film. Jer iako smo svi drugačiji, na neki način dijelimo iste osobnosti, emocije i možemo se pronaći u nekim stvarima. I mislim da film koji smo mi odradili i može inspirirati buduću generaciju i ljude koji i profesore vjerojatno. Kako je umjetnost utjecala na tebe? Utječe li na tebe u donošenju važnih odluka kao što je primjerice bio odabir srednje škole? Pa ako bih išla u privatni život, to bi bila stvarno duga priča, pa skratiti to što se tiče ovog pitanja, rekla bih da je umjetnost je vrlo utjecala na mene od malena, od petog razreda bi ja rekla, i kako sam gradila tu samu umjetnost, to crtanje, ta izrada, ne samo i crteža, nego i videozapisa i svega toga. Na kraju sam se našla u toj umjetnosti, tako da roditelji su mi rekli da li želiš ići u umjetničku školu ili ćeš ići u elektrostrojarsku školu. I više sam se našla u ovom smjeru, zato jer nudi mnogo više nego umjetnička škola, po mom mišljenju. Sama se baviš umjetnošću, točnije digitalnim crtanjem. Kako je to sve započelo? Započelo je, pa evo, kao i početni umjetnici, na papiru. Tako da, sama ta izrada preko papira pa na digitalno, nisam sigurna na koji način je zapravo to sve započelo. Vjerojatno time što sam se više pronašla digitalnom crtanju i više se volim držati mobitel u rukama. I puno je lakše baviti se digitalnom crtanju jer možeš odmah vratiti što si krivo učinio, a papir i košta i ne možeš popraviti odmah jer to se sve vidi. I ne mogu se naći u tom crtanju što se tiče papira, ali volim skicirati preko papira pa to prebaciti na digitalno. Tako da rekla bih da sam između što se tiče toga. U čemu se razlikuju tvoji radovi sada i na početku? Vidiš li napredak i što ti je pomoglo da postigneš taj napredak? Pa definitivno imam još dugi put za preći što se tiče tog umjetničkog smisla, ali da, mogu vidjeti, mislim svaki dan mogu vidjeti, pošto sam digitalni umjetnik, mogu vidjeti od kuda sam počela sve do danas. I zapravo je smiješno gledati na neki način kako sam to sve započela sve do danas, jer sad vidim mnogo grešaka. Prije sam mislila, o, ovo je prekrasno, uspjela sam, a danas mi je to onak, jao, što sam učinila. Tako da, super je. Osjećam se puno bolje sa tom digitalnom svijetu. Postoje li umjetnici koji te inspiriraju i zašto? Umjetnici ne bih rekla da me baš određena osoba inspirira. Rekla bi više da me inspirira moj vlastiti život, moj vlastiti svijet, ti svi događaji koje proživljavam. A baš da imam nekoga ko me inspirira, ne bih rekla. Ne znam da li bi se uključila to ljude koje gledam kako crtaju, pa onda ja pokušavam tako nacrtati, ali osim toga ne vjerujem. I za kraj, vidiš li crtanje kao dio svog poziva i posla ili nešto što će ti jednog dana biti razbriga i bijeg od svakodnevnih obaveza?
Da, definitivno. Uvijek se mogu pronaći u tom nekakvom digitalnom svijetu. Iako mi roditelji kažu probudi se, u stvarnosti si, ja više volim pobjeći iz te stvarnosti u svoj digitalan svijet gdje mogu izbaciti svoje emocije na taj digitalni crtež, gdje mogu svakakve različite boje i tonove koristiti. Tako da, da, definitivno se vidim u budućnosti da se koristim tom umjetnošću. Viktorija, želim tebi i tvom timu puno uspjeha i hvala ti na razgovoru. Hvala vama. Što je to igrani film, kada se prvi put pojavio, što je utjecalo na njegov razvoj i napredak, te kakve su njegove karakteristike danas, reći će nam detaljnije Helena Hruškar u medijskoj crtici. Igrani film vrsta je filmskog roda koje karakterizira glumu, odnosno igra glumaca putem koje se prenosi poruka filma. Ovdje glumačka scena čini najveći te ujedno i najvažniji sadržaj. Formira ga napisani scenarij koji interpretiraju glumci koristeći elemente filmskog jezika. Kameru, rasvjetu, zvuk, montažu, glazbu, scenografiju i kostimografiju. Igrani film ima narativnu strukturu, a tematika često govori o odnosu čovjeka i prirode ili međuljudskim odnosima. Otac igranog filma smatra se Georges Méliès, koji se suprotstavio dotadašnjem shvaćanju filma kao sredstvo prikazivanja stvarnosti. Umjesto toga, Méliès je samo smislio prizore i pripremio ih za snimanje uz glumačku pratnju. Era njemih filmova, koja je dominirala krajem 19. i početkom 20. stoljeća, odigrala je važnu ulogu u razvoju igranog filma. Bili su to njemi, crno-bijeli filmovi, najčešće komedija. Ovakve filmove karakteriziralo je izrazito vizualno pripovjedanje, odnosno gluma kao nositelj radnje. Najpoznatiji predstavnik takvih filmova je glumac Charlie Chaplin. Osim što je bio glumac, okušao se kao redatelj, scenarist, producent i skladatelj glazbe. Međutim, filmovi nisu bili u potpunosti njemi. Iako se u pozadini nije čuo govor ili atmosfera, mogao se čuti orkestar koji je svirao primjerenu glazbu. U suvremeno doba, razvojem tehnologije i medija, popularnost filmova i dalje raste zbog njegove dostupnosti. Mediji su omogućili pristup mnogim podacima i informacijama, pa tako i filmovima koje je moguće gledati u bilo koje doba iz udobnosti naših domova. Žanrovi igranog filma koji dominiraju su avanturističko-akcijski te znanstveno-fantastični. Avanturističko-akcijski žanr poznat je po svojim zanimljivim likovima i obratima u radnji, poput likova koji napuštaju svoju svakodnevnicu i tragaju za nepoznatim. Scene su popraćene spektakularnim borbama, nasiljem i potjerama. Filmovi ovog žanra često sadrže usporene snimke, specijalne efekte poput eksplozija, elementarnih nepogoda i nestvarnih bića te SFX make-upom. Neki od najbolje ocjenjenih filmova ovog žanra su Black Panther, Avengers, Mission Impossible i mnogi drugi. Znanstveno-fantastični žanr filma sličan je avanturističko-akcijskom, no postoje razlike koje su najistaknutije u samim radnjama filmova. Radnje znanstveno-fantastičnih filmova temelje se na futurističkim i maštovitim konceptima kao što su napredna znanost i tehnologija, istraživanje svemira, svemirske bitke, putovanje kroz vrijeme te izvanzemaljski život. Sličnosti koje povezuju ova dva žanra su specijalni efekti te nestvarna bića koje su često u filmovima ovog žanra glavni antagonisti. Neki od najpopularnijih filmova znanstveno-fantastičnog žanra su The Wizard of Oz, Star Wars, E.T. i mnogi drugi. Vrijeme je za medijsku učilicu, još poznatu kao mučilicu. Tko je redatelj, koja je njegova uloga i u kojim sve fazama izrade filma on sudjeluje, pokazat će nam maturantice 4. G razreda. Pozdrav svima! Dobrodošli u novu epizodu medijske učilice. Danas ćemo vam objasniti ulogu najvažnijeg člana filmske ekipe, redatelja.
Za početak objasnimo što je to filmska ekipa. Filmska ekipa skupi ljudi koji obavljaju različite dužnosti vezane uz snimanje. Ovisno o zahtjevnosti projekta, razlikujemo najmanju, malu, srednju i veliku filmsku ekipu. Što je projekt jednostavniji, to je broj članova manji. No bez obzira na vrstu i zahtjevnost filma, svaki projekt mora imati redatelja jer bez njega ne može nastati film. Tko je zapravo redatelj? Redatelj koji se još naziva alfom i omegom filmskog seta, kreativna je ličnost koja sudjeluje u stvaranju filma. Ujedno je i najodgovornija osoba u filmskoj ekipi jer obavlja brojne dužnosti u svim fazama snimanja. Mora im se potpuno posvetiti kako bi od svoje ideje stvorio uspješan film. Prva faza jest faza predprodukcije. Ovdje redatelj sudjeluje u pisanju scenarija, dorađuje postojeći ili sam piše svoj scenarij. Kada je zadovoljan scenarijem, počinje razrađivati knjigu snimanja. U njoj određuje glavne vizualne elemente, definira kadrove i brine o tome da se prenese željena ideja ili poruka. Sljedeća faza je pripremna faza. U njoj redatelj odabire suradnike, odnosno ostale članove filmske ekipe. Snimatelja, skriptera, tonca i druge, ovisno o opsežnosti projekta. S odabranim članovima razmatra knjigu snimanja i obrazlaže koncept filma, kako bi njegova ideja svima bila jasna. Dogovara scenografiju, kostime i sve druge elemente koji su važni za film. Bira glumce jer on sam najbolje zna tko je pogodan za prenošenje njegove zamisli i željenih emocija gledateljima. Također, raspravlja se skladateljem o odgovarajućoj glazbenoj pratnji, kako bi se osigurao minimalan broj greški tijekom snimanja i kako bi ono teklo što brže, profesionalnije i lakše, odrađuje se probna snimanja. Evo nas napokon u fazi samog snimanja. Redatelj upravlja procesom snimanja na lokaciji snimanja. To uključuje smještanje glumaca i rekvizite na njihov položaj. Važno je da dobro komunicira s ostalim članovima ekipe, ponajviše s asistentom redatelja, snimateljem i scenografom, kako bi se sve odvijelo prema planu. Isto tako, daje upute glumcima, tako da oni što bolje odigraju predviđene scene. Na kraju snimanja odabire kadrove koje će se morati ponovno snimiti i one koji su spremni za daljnu obradu, odnosno montažu. Finalna faza u kojoj redatelj sudjeluje je montaža. Postoje posebni montažeri za zvuk i za video, to je sliku. Tako se montažeri bolje fokusiraju na svoj dio posla i u konačnici se dobije kvalitetniji projekt. Redatelj montažeru slike daje upute o poretku i izgledu kadrova, planovima, popravku osvjetljenja ili nekoj drugoj vizualnoj promjeni, dok montažeru zvuka daje upute o popravku zvuka, dodavanju zvučnih efekata, glazbe i ostalih zvukova. Ako je došlo do nekakve pogreške prilikom snimanja, snimaju se naknadni zvukovi, što se tada mora sinkronizirati sa slikom. Redatelj mora odobriti završnu montažu i tek tada možemo reći da je projekt završen. Sad kada ste naučili tko je redatelj i koje su sve njegove uloge, navedimo neke od najpoznatijih redatelja i njihove filmove. Svakako vrijedi spomenuti Stevena Spielberga sa svojim filmom Schindlerova lista, Alfreda Hitchcocka i njegov film Psycho, Jamesa Camerona i njegov klasik Titanic i Tima Burtona s animiranim filmom The Nightmare Before Christmas. Za kraj, ponovimo što smo danas naučili. Rekli smo da je redatelj glavni i najvažniji član filmske ekipe. On je kreativna ličnost koja sudjeluje u svim fazama stvaranja filma. U predprodukciji ima zadatak izrade ili razrade scenarija, a zatim i knjige snimanja. U pripremnoj fazi bira suradnike s kojima detaljno analizira knjigu snimanja i iznosi svoju viziju filma. Također provodi probna snimanja kako bi osigurao da je njegova ideja filma jasna. Najzahtjevnija faza u kojoj sudjeluje je samo snimanje, jer tamo upravlja cijelim procesom. Postavlja glumce na sceni, prati rad snimatelja i osigurava da je sve snimljeno prema njegovoj zamisli. U posljednjoj fazi, fazi montaže slike i zvuka, redatelj daje sugestije montažeru slike i zvuka za konačnu obradu filma. Pomaže odabrati zvučne efekte, glazbu i ostale potrebne zvukove. Ako je potrebno, popravlja nepravilno snimljene tonove te odobrava konačnu montažu. Redatelj ima vrlo zahtjevan posao. Mora biti kreativan, posvećen poslu te imati volju i motivaciju kako bi se njegova ideja mogla ostvariti. Najpoznatiji redatelji su Steven Spielberg, Alfred Hitchcock, James Cameron, Tim Burton i mnogi drugi. To bi bilo sve za danas. Hvala vam što ste nas pratili i ovaj put. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Lijep pozdrav! Dragi gledatelji, ovo bi bilo sve za danas. Hvala vam što ste nas pratili i ovog puta. Sve što ste propustili možete pogledati na našim društvenim mrežama ili posjetite našu internetsku stranicu www.skolska-tv.com. Lijep pozdrav! Thank you.
Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.